Kolegice i kolege, zaigrajmo na trenutak Za briškolu više. igru koja se zove Tko želi postati milijunaš ili Kako postati milijunaš. Kome pripada sljedeća izjava od osoba koje ću navesti? Čuvajte Republiku Srpsku. Toliko ste emocija iznijeli sad ovdje da vam na tome svi mogu zavidjeti. Pod A. Radovanu Karadžiću, osuđenom ratnom zločincu. Pod B. Biljani Plavšić, osuđenoj ratnoj zločinki. Pod C. Ratku Mladiću, osuđenom ratnom zločincu. Ili pod D. Draganu Čoviću, lideru HDZ-a BiH. Svatko bi pomislio, znajući da u temeljima Republike Srpske leže genocid, etničko čišćenje, ubojstva, masovna ubojstva i progon bosansko-hercegovačkih Hrvata i Bošnjaka, da bi ovakvo što mogao izjaviti samo razjareni ratni zločinac ili kakav velikosrpski nacionalist. Znajući kakvi su temelji Republike Srpske, ovakvo što mogao bi izjaviti samo netko tko Hrvatima u Bosni i Hercegovini ne želi ama baš ništa dobro. Netko tko izjavi ovakvo što sasvim sigurno ne želi ništa dobro ni građankama i građanima Hrvatske, znajući da je u ime ideje te i takve Republike Srpske vođen rat protiv Hrvatske, da su ubijani civili i djeca. Međutim, kolegice i kolege, ovo nije izjavio ni Karadžić, ni Biljana Plavšić, ni Ratko Mladić, nego HDZ-ov vlastiti Dragan Čović, koji i sam sebe predstavlja kao svjetionik hrvatstva i zaštitnik interesa Hrvata u BiH, a takvim ga predstavlja i premijer Plenković i HDZ u ovoj zemlji, u Hrvatskoj. HDZ-ovci su rodoljublje i domoljublje osoba u javnom životu ove zemlje dovodili u pitanje zbog mnogo manjih stvari, ali o Čoviću ni riječi. Nitko da se zacrveni od srama, nitko da vikne izdajnik, nitko da ga optuži da je izjednačio žrtvu i agresora. Počasni doktor Zagrebačkog sveučilišta Čović za cijeli HDZ i desnicu nije problem, pa ni kad legitimira politički entitet koji leži na kostima tisuća i tisuća nevinih civila čije je živote uništio rat. E pa netko to mora reći. Ako o tome šutite, kolegice i kolege iz HDZ-a, niste mnogo bolji od Čovića. S kim ste, takvi ste. Ovo utvrđujem kao činjenicu, ne kao poziv na sram, jer u HDZ-u srama nema. Šuti Ante Deur, šuti Đuro Glogoški, šuti Klem, šuti Josip Đakić i šute razno razni stožeri za rušenje države i provjeravanje tlaka u plinskim bocama. Ovaj govor je tu samo da vam kažemo da vas vidimo. I mi i građani. Vidimo koliko ste maleni i bijedni u svojem licemjerju. Koliko su šuplje vaše priče o domoljublju i rodoljublju i koliko je prozirna činjenica da su za vas iz HDZ-a Hrvati iz Bosne i Hercegovine samo džokeri u vašoj najdražoj igri. Onoj s kojom sam počeo ovaj govor. Kako postati milijunaš?